Pozdrav svima, ja sam Jensen Zirević, završio sam srednju mašinsku tehničku školu. IT akademiju sam pisao po preporuci rođaka, uspješno sam završio smjer Python development. Na IT akademiju sam došao bez predznanja, u konsultacijama sa IT akademiji zaposlenicima došli smo do zaključka da bi najbolji smjer za mene bio Python development, koji sam i na kraju i upisao. Pohađao sam tradicionalnu nastavu, dolazio sam u prostorije IT akademije gdje sam lično radio sa mentorom Atfom, koji je bio veliki motivator od početka do kraja i koji nas je korak po korak uveo u svijet programiranja. Atfova predavanja su bila interesantna, on nam je postavljao zadatke i izazove koji su nas poticali na rad i trud. Tijekom školovanja savladao sam Python, gdje je najvažniji koncept bio object-oriented programming, te sam svoje Python programe spajao sa SQL bazom, izrađivao sam web stranice koristeći JavaScript, te smo radili sa web frameworkom za Python koji se zove Django, te smo potom kreirali neke interesantne stvari sa Selenium. Sa svi oni koji su zainteresovani za upis na IT akademiju, imate moje preporuke jer mislim da je ovo odlična prilika za ulazak u IT svijet.